Prioritet gradskog odbora Srpske demokratske stranke u Bijeljini je jačanje uloge 104 mjesna odbora, poručuje prvi čovjek bijeljinskog SDS-a Mićo Mišić. On je istakao da je sinoć završeno konstituisanje svih stranačkih organa, izvršnog odbora, aktiva žena i mladih. Sinoć smo imali izbor izvršnog odbora, gradskog odbora Srpske demokratske stranke u Bijeljini, sa izborom predsjednika, sa izborom potpredsjednika, zamjenika, predsjednika aktiva žena i predsjednika aktiva mladih. Znači, jedan kompletan izborni ciklus koji je završen i na nama je sada, nakon ovih svih izbora, nastavimo raditi. Znamo da je uvijek osnovna ćelija, osnovna jedinica mjesni odbor. Hoćemo da damo puni značaj predsjednicama mjesnih odbora. Najbliži su narodu, oni su ti koji znaju najbolje potrebe naroda. I mi smo sada tako napravili organizaciju da imamo 104 mjesna odbora u gradu Bijeljina, raspoređeno u 14 regija gdje imamo 14 koordinatora. Izabrana su dva potpredsjednika gradskog odbora, Predrag Jović i Predrag Perković. Za zamjenika predsjednika gradskog odbora Srpske demokratske stranke u Bijeljini izabran je profesor Nenad Lalić. On je istakao da je gradski odbor u Bijeljini najveći u Srpskoj, ali i sa najboljim rezultatima. Mi smo se opredijelili za timski rad, kao što je poznato, danas su procesi mnogo složeni da kvalitet dobre odluke prevazilazi mogućnost pojedinca, a ja sam sam čovjek koji forsiram timski rad, zato smo se opredijelili da u narednom periodu ojačamo rad kroz ove funkcije u Srpskoj demokratskoj stranci, a sve sa jednim osnovnim ciljem, a to je unapređenje kvaliteta života u Sembiri i gradu Bijeljini. Predsjednik aktiva žena ostaje Branka Marković-Savčić, a predsjednik aktiva mladih i u buduće će biti Vladimir Ljubojević.